idemo. Evo ga, ajmo dalje. Au, ništa, ajmo remont, sljedeći. Luka u garažu. Ja nisam dobar. Bićeš, nemoj se kiraš, ajmo. Čekaj mestore, ti gledaš bombe. Ja te gađam, a ti mi vrati, ajde. Evo ga, bau, idemo sljedeći, pogledaš. Prejako, preko brđa i dolina. Prejako, vidi, pogodi mi snimatelja, da, nasnog reportera. Dobro, ovo nije loše. Znači ovdje kod mene, evo ga, bomba pala, ajmo. Vidi ovaj kako ga pogodio. Ćao, ovdje, ne zadržavaj liniju. Idemo. Ćao, ajmo dalje, sljedeći. Vidi sad moj PVO, gledaj sad kako gađa. Ajmo još jedna.